Gotovo 941 milijun kuna prihoda konačna je, iako još uvijek privremena i nerevidirana, poslovna slika riječkog brodogradilišta 3. maj u 2015. godini. Pri oporezivanja pak dobit škvera u prošloj godini iznosi 148 milijuna kuna. Ipak nije sve ostvareno proizvodnjom. Još uvijek 3. maj prima dotaciju od programa restrukturiranja, to jest onog učešća samog prodavatelja dionica 3. maja, to jest države Republike Hrvatske, ali da isto tako evo novi vlasnik zajedno sa društvom 3. maj brodogradilište i Uljanik DD ulaže znači napore da se društvo evo stavi na svoje noge da ima održivu proizvodnju. Svakako raduje činjenica da društvo nije opterećeno kreditnim obavezama na ime proizvodnje. Lani je u brodogradilištu porinuto 11 barži i jedan tanker, a ukupno je predano 13 barži. I u 2016. godini gradit će se puno parom, a ukupna vrijednost ugovorenih poslova iznosi oko 557 milijuna kuna. Tijekom ove godine evo, planirano je 4 primopredaje broda, 5 porinuća, u odnosu na prošli godina je jako dobra godina. Ipak nije sve baš ružičasto, a Šoljić je nezadovoljan unutarnjom organizacijom proizvodnje, odnosno neobavljenim kadrovsko-proizvodnim restrukturiranjem. Uz to, s obzirom na nemjerljivo veći opseg posla u odnosu na prijašnje godine, radnici bi rado i više plaće, pa će s tom inicijativom izaći pred vlasnika. Plaće u 3. maju stagniraju 2008. godine. U ovom prilikom evo pozivamo i upravo Uljanika DD-a da zajednički sjednemo za stol i da što prije evo, razgovaramo o povećanju plaće. Ali isto tako i o novom zapošljavanju, za što potreba svakako postoji. I to ne malena. Naime, Uljanik grupa ima preko 23 ugovorena broda, gdje evo, sa sadašnjim kapacitetima evo, ne možemo izraditi te brodove. Znači, nužno je ekipiranje, to je zapošljavanje novih do 1000 radnika proizvodnih zanimanja. Uljanik grupa, vlasnik 3. maja, u prosincu prošle godine dokapitalizirao riječko brodogradilište s 10 milijuna kuna, pa time njegov temeljni kapital sada iznosi 146,2 milijuna kuna. Zadnjih dana 2015. godine 3. maj zapošljavao ukupno 1286 radnika, odnosno 44 više nego u istom razdoblju godinu ranije. Ipak, pričati o riječkoj brodogradnji gotovo je nemoguće bez spominjanja nekad respektabilne, a danas potpuno devastirane tvornice Tibo u Matuljima. Jedino je društvo izdvojeno iz 3. maja što se našlo u naoko bezizlaznoj situaciji, a nedavno je predloženo i pokretanje stečaja. I tu se nade polažu Uljanik koji i jest preuzeo neke obaveze prema Tibu. Da će ispoštovati onu tranšu, zadnju tranšu da će se isplatiti plaća, u stvari uplatiti iznos onaj koji je predviđen za onu pozajmicu, znači to je ona zadnja rata pozajmice, da će se isplatiti plaće radnicima što prije. Stečaj, međutim, nipošto ne znači i konačan kraj. Radnici Tiba i ovog trenutka proizvode, rade i nadaju se da bi pokretanjem stečaja tvrtka dobila novi račun i nastavila svojom djelatnošću neopterećena silnim financijskim dubiozama.